idući tjedan na vladi, kaže Bačić, ovoga vrlo brzo i u Saboru. Pa mislim, što ću reći? Te podržati ako bude dobro, ako se učini. Vidjet ćemo što se predlaže, ali sada je zato kasno. Dakle, nismo glasali ni za taj zakon o obnovi, iako su nas i tada moralno ucjenjivali. Kao što su nas moralno ucjenjivali oko Ukrajine, kao što su nas moralno ucjenjivali oko mjera i cijepljenja, i tada smo tvrdili da je zakon loš. Ja mislim, kolegica Mrak-Taritaš da je glasala protiv, mi iz kluba Mosta i Fokus da nije podržao zakon o obnovi. Dakle, tada kada se donosio, govorili smo da je štetan, da je loš, da se treba upravljati iz jednog središta, i ne samo to, nego smo predložili strategiju i smjernice obnove Banovine 20 dana nakon potresa, u kojima je stajalo upravo ono što oni sada predlažu. Tako da nije lijepo, mogu biti ponosan na svoj klub, ali nije lijepo i nije dobro za hrvatske građane da sve ono što mi govorimo sa nekakvom naknadnom pameću od 2 godine se ide primijeniti, jer trpe hrvatski građani, a to što smo mi bili u pravu, od toga hrvatski građani nemaju puno koristi.